Mira, Mila. Ustane im mlade pa ih slikaj. Ajde sam da naslači ako istrane. Ko hoće ovdje? Ja ću ovdje. Ja ne mogu sad. Ja mogu. I sad ću ovdje. Ja, oni ovdje trpano gledaju gdje su grane. Nismo trpali, nego to je... Beži, silazi, gotovo, završeno. Oni sargali, kako trpali? Hajde. Nije sliko trpalo. Pa oni su otam. Evo. Gazi, gazi! Nema ništa to mora. A pretložit ćemo, hajde. Dobro gazi. Ne može sad.